Je li ovo pobjeda nad Gordanom Jandrokovićem i saborskim odborom za Ustav i Poslovnik? Naravno da nije. Dakle, ajmo početka, ajmo od same odluke Ustavnog suda koja je jučer objavljena. Iz ovoga što smo mogli čuti od zastupnice Selak Raspudić, ja se ne mogu oteti dojmom da je zapravo zadivljujuća određena fiksacija na predsjednika Hrvatskog sabora. Ne znam da li to vuče neko, recimo to tako, korijenje još od kad je predsjednik sabora pobijedio njenog supruga u drugoj izbornoj jedinici na proteklim parlamentarnim izborima. Ali ako pogledate samo odluku Ustavnog suda, je vrlo jasno da je zapravo odbio zahtjev od 68 zastupnice i zastupnika Hrvatskom saboru da utvrđuje suglasnost odredbi poslovnika sa Ustavom. Činjenica je da je utvrdio kako Odbor za Ustav, Poslovnik i politički sustav mora dopustiti da se kroz sam odbor, dakle, predloži izmjena poslovnika koji ima pravnu snagu zakona, dakle, nije zakon u nomotehničkom smislu riječi, već ima pravnu snagu zakona. Ja bih se samo to referirao na ono što smo mogli čuti, a to je da se traži ostavka predsjednika Hrvatskog sabora. Ja bih onda tu kolegicu Selak Raspudić podsjetio na situaciju kada je Zoran Milanović nedavno kada je tražio imenovanje Zlate Đurđević za predsjednicu Vrhovnog suda, isto tako od strane Ustavnog suda dobio na neki način odluku kojem je osporeno to njegovo pravo, odnosno način na koji je krenuo cijelu proceduru, obzirom da nije poštivao zakon o sudovima. Ja se ne sjećam da je tada kolegica Selak Raspudić, a ako želi biti vjerodostojna, da je u tom trenutku tražila ostavku primjerice predsjednika Republike Hrvatske, gospodina Zorana Milanovića. Isto tako mislim da je potrebno spomenuti kako nije prvi put da Ustavni sud određenu odluku poslovnika mijenja. To se desilo u situaciji COVID-a, dakle kada isto tako jedna odredba poslovnika o radu Hrvatskog sabora na neki način bila mijenjena sa Ustavnog suda. Prema tome, očito je kolegica Selak Raspudić u ovom jednom, ja bih rekao, patetičnom zanosu zaboravila i na tu činjenicu. Prema tome, ovo nije prvi puta. Ono što mislim da je vrlo bitno spomenuti, obzirom da je kolegica Selak Raspudić danas ovdje govorila o odluci Ustavnog suda, da je to osoba koja dolazi iz jednog kluba, saborskog kluba Mosta, koji je do sada, mislim da to svi vi dobro znate, prema Ustavnom sudu, blago rečeno, imao vrlo ekstravagantne izjave. Dakle, prije godinu dana oni su tražili ukidanje te institucije. Dakle, i u Hrvatskom saboru, i pred Bašinskom pločom, i medijskom istupima, oni su vrlo grčevito govorili o tome da Ustavni sud treba ukinuti. Dakle, Ustavni sud, odnosno odluke Ustavnog suda nisu i ne mogu se tumačiti na način da ćemo ići po principu cherry pickinga, on nam se sviđa, e sad je ovo dobra odluka Ustavnog suda, evo ova odluka nam sad više ne odgovara. Prema tome, mi, primjerice u klubu Hrvatske demokratske zajednice, kako god odluka Ustavnog suda bila, kao jednog stupa vlasti poštivamo, da li se nama to sviđalo ili ne. Prema tome, u tome je ogromna razlika između ovoga što radi Most, što radi kolegica Selak Raspudić, i ovoga kako se ponaša i kako bi se trebao ponašati svatko tko poštuje institucije ove države. Ono što je predsjednik Hrvatskog sabora njoj odgovorio, učinio je suprotno poslovniku, suprotno odredbama koje su i dalje na snazi, gdje je uputio da se obrati nadležnom odboru, to je Odbor za Ustav, Poslovnik i politički sustav. Prema tome, ono što je predmet odluke, ove odluke Ustavnog suda, jest postupanje Odbora za Ustav, Poslovnik i politički sustav. A ono što je ona danas ovdje izverbalizirala se odnosi isključivo na predsjednika Hrvatskog sabora koji s ovakvom odlukom Ustavnog suda nema ama baš nikakve veze. Dakle, nije predsjednik Hrvatskog sabora osoba koja tumači odred poslovnika, to je nadležni odbor za Ustav, Poslovnik i politički sustav. Prema tome, ono što Ustavni sud kaže, svaki zastupnik ima putem Odbora za Ustav, Poslovnik i politički sustav uputiti prijedlog izmjena poslovnika i o njima se nakon toga može raspraviti na sjednici Hrvatskog sabora. Prema tome, nije ništa predsjednik Hrvatskog sabora učinio suprotno od onoga što piše poslovnik. I tu je ta suštinska razlika i to je ono što kolegica Raspudić ili ne razumije, ili je to proizlazi iz one što sam rekao uvodno fiksacije na predsjednika Hrvatskog sabora. Potpuno krivo, ja mislim da ste vi sigurno pročitali odluku Ustavnog suda, nigdje se u toj odluci u obrazloženju navodi da je predsjednik Hrvatskog sabora nešto krivo napravio. Predsjednik sabora, dakle, je li Ustavni sud usput barem dao mišljenje da svaki saborski zastupnik ima pravo davati prijedloge za promjenu poslovnika i to ne preko odbora nego izravno? Ustavni sud je vrlo jasno rekao da svaki zastupnica i zastupnik Hrvatskog sabora može tražiti
izmjene i dopune poslovnika o radu Hrvatskog sabora, dakle da nije u isključivoj nadležnosti tog odbora, nego može to svaki zastupnica i zastupnik putem odbora za Ustav, Poslovnik i politički sustav njihova pobjeda, zato što ako ste bili ovdje prisutni, ono što je govorila kolegica Selak Raspudić nema veze s onim što je zapravo Ustavni sud rekao. Dakle, ovo nije nikakva pobjeda nad predsjednikom Hrvatskog sabora, ovo nije usvojen njihov zahtjev da se te odredbe poslovnika ukinu, radi se samo o pravnom shvaćanju i tumačenju odredbe koje se odnosi tko može i na koji način podnositi, dakle, zahtjev za izmjenu dopunu poslovnika. Ali odbor u ovom slučaju, dakle, mora raspraviti njezine, dakle, kao one, kao predlagač, mora raspraviti njezine izmjene dopunu. U sadržajni smislu ja ne ulazim. To je jedna pobjeda da će odbor ipak raspravljati o njezinom prijedlogu. Ako to nju čini sretnim tijekom ljetnih praznika, je meni jako drago. Meni je vrlo teško da njihove informacije koje ne iznose uopće komentirati, jer se radi o jednom stranci za koju ja baš nemam najbolje mišljenje, najviše teorije zavere zapravo dolazi od njih, sjetimo se njihovog mišljenja i o COVID-u, sad smo čuli o vremenskim prilikama, prema tome sve što dolazi iz njihove kuhinje, meni jako teško komentirati, najbolje da se stvarno. Hvala. Hvala lijepo.